Sada bih najavila Martinu Tomić-Latinac iz UNICEF-a, koju smo imali prilike čuti i jutros. Ne bih onda ponavljala njezinu kratku biografiju koju možete i dobiti ovdje, ne znam da li imate je na programu. Uz Martinu Tomić-Latinac iz UNICEF-a sljedeće će izlaganje držati i Ivana Zanze. Ivana Zanze je izvršna direktorica Udruge Roda. Ona je već 13 godina rodina savjetnica za dojenje i suvoditeljica rodina programa Dojenje. Volonterski je sudjelovala u kreiranju svih projekata i aktivnosti usmjerenih podršci dojenju u Udruzi Roda. Predstavnica je Udruge u Povjerenstvu za zaštitu i promicanje dojenja Ministarstva zdravlja Republike Hrvatske, članica Koordinacijskog odbora Grada Zagreba za Grad Zagreb prijatelj dojenja te ocjenjivačica u UNICEF-ovom programu Rodilište prijatelj djeteta. Tijekom izbjegličke krize volonterski se aktivirala u kampovima Opatovac i Slavonski Brod, te s drugim volonterkama iz Rode i UNICEF-a osmislila i pokrenula podršku dojenju u krizi kroz Centar za majku i dijete u kampu. Pozivam dakle Martinu Tomić-Latinac i Ivanu Zanze da održe izlaganje vezano za uspostavu Centra za majku i dijete kao usluge podrške izbjeglicama u Hrvatskoj. Hvala. Evo, malo smo se osuli, a poslije ručkovik nekako teško nastaviti raditi. Nadam se da sada malo krećemo u praktičnije i živopisnije priče i iskustva sa terena, pa se nadam da će vam zapravo onda pojedinačna iskustva da će vas razbuditi i donijeti neku novu energiju. Ja sam dobila zadatak da zajedno sa Ivanom vam predstavim neko naše iskustvo iz Hrvatske kada smo zapravo uspostavili Centar za majku i dijete. Prvo u Opatovcu, onda kasnije kad je otvoren prihvatno odrazentni centar u Slavonskom Brodu. Već smo jutros u nekoliko navrata rekli, možda uvijek je dobro i ponoviti, da ova izbjeglička kriza je prije svega bila i nekako još uvijek jest kriza djece. UNICEF je u Hrvatskoj od samih početaka bio vrlo aktivan na terenu i od prvog dana smo bili prisutni tamo gdje su bila djeca. Pa bilo to na granici između Srbije i Hrvatske, ovo je slika iz Trošinaca, kada smo jedno hladno jutro dočekali malu Mariju i ugrijali je termofolijom, ili na Bregani između granice Hrvatske i Slovenije gdje smo imali mobilne timove za psihosocijalnu podršku i Child Friendly Spaces. Prvi dan kad je otvoren prihvatno transitni centar u Opatovcu 19. rujna, mi smo već to popodne zapravo otvorili naše sigurno mjesto, zapravo Đurđica sa ekipom koja je bila dole, gledam ju, sigurno mjesto za djecu za odmor, predah i igru. U to vrijeme je negdje između 4 i 6 tisuća ljudi dnevno prolazilo kroz Hrvatsku, odnosno kroz prihvatno transitni centar u kampu. A u nekom trenutku je čak, ono imali smo i vrhunac, kada smo imali, mislim da je najveći broj bilo 11.200 ljudi koji su 24 sata prošli kroz kamp. Među njima je sa svakim danom rastao i broj djece. Na početku bilo jako teško zato što nam zapravo nisu bili dostupni podaci, a nismo imali kapaciteta raditi sad neko sustavno istraživanje i ono provjeriti brojke, ali naša procjena je bila na početku da je bilo između 15 i 20% djece među izbjegličkom populacijom i onda je taj broj rastao da bi u ožujku, odnosno u onom periodu između siječnja i ožujka, zapravo broj djece koja je prolazila kroz Hrvatsku je bio već od ukupnog broja ljudi bio veći od 50%. I naravno, među tom djecom je bio značajan broj one djece koja su bila mlađa od 2 godine. Bilo je jako puno izazova na početku kada se kamp otvorio. Već sam spomenula da su nam zapravo bili nedostupni podaci o djeci. I onda i zapravo kad govorimo o tome koliko je djece bilo dojno, koliko je ovisilo o adaptiranom mlijeku i tako dalje, to su zapravo sve neke naše procjene. I brojke nisu nam bile dostupne. A s druge strane nam je to stvaralo i probleme jer nam je onda bilo jako teško zapravo procijeniti adekvatne potrebe na terenu, nego smo stvarno onako dan za danom domišljali i smišljali načine kako zapravo najbolje odgovoriti na te potrebe. Nekakav naš uvid je bio da zapravo je niži postotak onih majki, pogotovo kad govorimo o djeci mlađe od 6 mjeseci, koje isključivo doje, a da je bio veći postotak onih majki koje su zapravo na neki način ili djeca su potpuno ovisila o adaptiranom mlijeku ili, što je bio češće slučaj, su zapravo kombinirala dojenje sa nadomjestima.
Ono što je bilo očigledno da na početku kad sam ja prvi put stigla u kamp, zapravo sam vidjela, to je bio ne znam, možda nekakav peti, šesti dan Opatovca, vidjela sam užasno puno problema na terenu, jednu veliku dezorganiziranost, nedostatak bilo kakve stručne podrške, posebno kad govorimo o dojenju najmlađoj djeci. Bila je zapravo potpuno nekontrolirana, ono što kažemo blanket distribution mliječnih nadomjestaka. Naprosto su volonteri različitih organizacija doslovce trčali mahnito kampom sa termosicama vruće vode i ulijevali svakom roditelju u prljavu postojeću bočicu ako je zatražilo toplu vodu. Miješali su se mliječne različiti tipovi mliječnih formula, prahova, distribuirali. Doslovce smo, ono, vidjela sam volontere koji su stajali u redu gdje su roditelji sa djecom čekali za registraciju i ono mahali sa kutijom i ono trebate formulu, trebate i onda, aha, vi trebate, onda uspe malo u neko već postojeće drugo pakiranje. I nije postalo niti jedno sigurno mjesto zapravo gdje bi se ta formula one djece koja trebaju mogla na siguran način pripremiti. I onda smo polako počeli onako, ok, sad moramo odgovoriti na te potrebe. Pa smo između ostalog potpisali sporazum o suradnji sa jednom organizacijom Magna koja je pružala onda pedijatrijsku skrb i osigurala da se na početku ta formula priprema u barem koliko toliko sterilnim uvjetima. A bili smo svjesni da brzo trebamo dovesti zapravo nekakvu stručnu podršku kad je riječ o dojenju. I nekako se rodila ideja da osnujemo centar za majku i dijete u Slavonskom Brodu. U Opatovcu. Željeli smo osigurati kroz taj centar nekakav siguran prostor za majke sa malom djecom. Neko toplo mjesto gdje roditelji i najmlađa djeca mogu dobiti čistu odjeću, toplu odjeću, higijenske potrepštine, priliku za odmor. Neko mjesto gdje bi majke dobile osiguranu stručnu podršku u dojenju, pedijatrijsku i zdravstvenu skrb kad je to potrebno. Ova zadnja sličica je zapravo majke, ova bebica je stara 5 dana, rodila se u Makedoniji i zapravo na početku to bilo stvarno samo mjesto gdje su zapravo majke se mogle ono, imati 15 minuta predaha. Naravno, na početku jako smo se oslanjali, moram naglasiti na početku da od prvog dana kad je otvoren centar za majku i dijete je radio 24 sata na dan. Dakle, bili smo prisutni 24 sata na dan, 7 dana u tjednu. Tu nam je od izuzetne podrške i pomoći na početku bilo društvo Naša djeca koji su spremno skočili, zatim Roda koja je volonterski angažirala zapravo svoje savjetnice za dojenje i zapravo mobilizirala i širu zajednicu u Hrvatskoj da se prikupi dovoljno dječje odjeće, da se osiguraju dječje nosiljke. Ovdje je slika naše Branke kako upravo jedne mami pokazuje kako namjestiti nosiljku. Što je isto bilo kao jedna mala intervencija, ali zapravo izuzetno značajna za roditelje koji su često zapravo zato što su nosili malo dijete sa sobom, nisu mogli ništa drugo nositi. Tako da su stvarno dolazila bez ičega pa bi im zapravo nosiljka na taj način barem olakšala njihovo putovanje. Ja ne znam da li je Roda ikad vodila evidenciju koliko je volonterskih sati odrađeno tijekom i tih hladnih noćnih jesenskih i zimskih dana i sati, ali su svojim ogromnim trudom i angažamanom i entuzijazmom zapravo pomogli da stvarno svaka majka koja je prolazila kroz te dane u Opatovcu dobije podršku kakva trebaju. Stoga hvala, ja ću sad pokušati samo nabrojiti brzo Ivani, Branki, Renati, drugoj Renati, Ireni, Željki, Virđini, Đurđici, Mariji, ne znam ako sam još nekoga zaboravila, oprostit ćete mi, ali svima onima koji su se stvarno volonterski angažirali, hvala vam puno. A sada točno kako je zapravo izgledao taj centar i kako je zapravo narastao ono što je kasnije postao i kakva je bila suradnja sa drugim organizacijama koje su vam bile od posebne važnosti, posebno tu ističem Save the Children, će nešto više reći Ivana. Pa evo, Ivana, izvoli. Dobar dan svima i pozdrav. Ja se prvo moram ispričati zbog priprema ove konferencije. Sinoć sam birala hoću li spavati ili raditi prezentaciju, pa sam izabrala spavati.
Sad sam birala hoću li raditi prezentaciju ili ručak, pa sam eto sita. Tako da ćemo malo improvizirati kao što smo improvizirali sve ove mjesece, zadnjih eto 8 mjeseci. Za početak neću predstaviti rodu, za početak ću predstaviti krizu. Kako se kriza dogodila nama u Hrvatskoj? Jutros dok sam sjedala tu, pomislila sam da smo mi te prve mjesece i godine krize promatrali kao mi danas što promatramo ovaj trg kroz prozor. Mi smo bile svjesne da se vjerojatno mora dogoditi i nama, a ništa nismo radile na pripremama za to. Roda je u srpnju, znači 2 mjeseca prije nego što je prvi taj, što se izbjeglički val preusmjerio na Hrvatsku, Roda je u srpnju pisala i Crvenome križu i Državnoj upravi za spašavanje, Ministarstvu zdravlja, da se mora donijeti plan da se pripremimo za taj izbjeglički val koji će nas vjerojatno pogoditi. U srpnju nismo dobili odgovor, pisali smo im u rujnu, nismo dobili odgovor. Dobili smo odgovor 2 dana prije nego što su izbjeglice došle u Slavoniju. Dobili su odgovor da će nešto napraviti. Do danas još nisu ništa napravili. Ovo je crtež jednog dječaka iz Slavonskog Broda, jednog 10-godišnjaka u kojem on objašnjava djetinjstvo, znači svoje i njegovih vršnjaka. I ovo je slika koju bi ona stvarno htjela da svi danas zapamtimo, da ne izgubimo taj kontekst što se čini, što se ne čini uopće za ljudska prava te djece i tih ljudi. Onda kad smo im mi pomagali, vjerojatno ste primijetili da je nekih 2 mjeseca najviše trajalo kriza, izbjeglička kriza bila prisutna u medijima. Znači onda kad nas je najviše pogodila kroz taj rujan i listopad, bila je prisutna u medijima. U studenom je vrlo malo, u prosincu kad smo mi išli u kamp, nas su ljudi pitali pa zašto idete, zar uopće ima izbjeglica? Iako je tada još uvijek prolazilo 6 ili 3 tisuće ljudi dnevno, ali oni su prolazili tako da ih i u tom gradu u kojem je bio kamp nitko uopće nije vidio. Sad bih vam malo predstavila Rodu. Uvijek nam se nekako dogodi da našu organizaciju na konferencijama predstavljamo ne na početku, nego negdje na sredini ili na kraju. Roda je jedna, krenuli smo prije 15 godina kao volonterska organizacija koja je sada izrasla u jedan hibrid, znači velike volonterske organizacije, ali koji za sebe kao podršku i motor ima i veliki tim zaposlenih od nas 8. Ono na što smo u Rodi i o čemu ćemo danas pričati posebno ponosne je naša posvećenost dojenju. Mi smo u dojenju prisutne ne samo kao savjetnice za dojenje, već 13 godina na telefonu za dojenje, nego i aktivno radimo na zaštiti dojenja kao članice Međunarodne organizacije IPFAN. Isto tako i na promociji dojenja u javnosti, zato nas zovu zadrte dojlje, što je pogotovo u kampu bilo na zlom glasu. Isto tako smo prisutne i kao zagovaračice za izmjene zakona koji štite i promiču dojenje. Naših 20 savjetnica za dojenje volontiraju na telefonu za dojenje svakodnevno. One prolaze edukaciju koja traje 1,5 dana po uzoru na, znači mi imamo tu peer-to-peer podršku po uzoru na La Leche League savjetnice. Nismo zdravstvene radnice, ali imamo veliko znanje i iskustvo dojenja kao majke sa uspješnim iskustvom dojenja. Isto tako i edukaciju iz komunikacije, koja nam eto u izbjegličkoj krizi nije bila od velike pomoći. Mi smo se odlučile uključiti u podršku izbjegličkoj krizi izbjeglicama već negdje u kolovozu, znači prije nego što je taj izbjeglički val krenuo u Hrvatsku, zato jer smo vidjeli da u Hrvatskoj raste netrpeljivost prema izbjeglicama i mi kao udruga koja ima stvarno veliku vidljivost i koja zna postavljati neke teme na dnevni red, mi smo vidjeli način da mi postavimo probleme djece i roditelja i uopće izbjeglica koji traže sigurno mjesto za život, da postavimo, da približimo roditeljima, a onda i cijeloj javnosti te probleme onako kako mi znamo.
Kako je Martina rekla, ti ljudi su putovali sa djecom u rukama. To su bile slike koje smo mi vidjeli i ono kako smo odlučili reagirati je da smo napravili jednu crowdfunding kampanju zajedno sa partnerima, tvrtkama i udrugama koje su nam pomogle i preko 500 ljudi je doniralo novac iz cijeloga svijeta. To je bila prva takva kampanja baš za podršku nosiljkama, izradi nosiljki, kasnije ih je bilo više u svijetu. Na taj način smo skupili novac za sašiti oko 600 nosiljki i još su nam roditelji iz Hrvatske, ali isto tako iz Austrije i Slovenije, slali svoje rabljene nosiljke. Ukupno je skupljeno 1000 nosiljki za roditelje koje su nismo podijelili samo u Hrvatskoj, nego i u Srbiji, Makedoniji i u Grčkoj. Ovdje ćete vidjeti pošiljku koja je išla za Grčku, a tamo je naša članica, Roda ima članice po cijelom svijetu. Naša članica Jasmina je u Makedoniji, tamo trenutno živi i svugdje gdje smo slali nosiljke, nama je bilo važno da se nosiljke znaju i postaviti. Za tu akciju, znači nosiljke koje su šivane u Hrvatskoj, mi smo ih posebno dizajnirale. Naše članice imaju stvarno svakakva moguća znanja i vještine. Roda jest jedna od najuspješnijih, to se ne sramimo reći, udruga u Hrvatskoj, zato jer okuplja 200 članica i članova, 3 člana, 200 članica sa stvarno svim mogućim znanjima koje se onda volonterski daju Rodi. Tako su ove nosiljke bile dizajnirane da se vrlo jednostavno objasni roditeljima kako da se vezuju i da nema onih dugih traka koje će se prljati na putu. Jako su lagane i radile smo ih, šivale smo ih u suradnji sa jednom, za Hrvatsku je to važna suradnja, znači sa radnicama koje su prije nekoliko godina izgubile posao zbog privatizacije na hrvatski način. Onda kad smo došle u Opatovac, došle smo, znači, volontirali smo kao i vjerojatno svi vi koji ste volontirali u krizi, odmah čim su se izbjeglice negdje pojavili, mi smo išle, organizirale smo se preko Facebook grupa, išle smo tamo pomagati. Kad smo došle u Opatovac, mi još uvijek ne možemo pričati o tome da pričamo hladno i da se ne uzrujavamo. Znači, kad smo došle tamo, najteže nam je bilo gledati uvjete u kojima ta djeca borave, makar njihov boravak tamo bio najdulje 9 sati, oni su najčešće išli već unutar par sati. Najteže nam je bilo gledati te njihove izgubljene dane djetinjstva. Malo prije Martina zaboravila zahvaliti Andreji, a znam da je htjela jer je na njenom papiru. Andrejine fotografije su nam evo uljepšale ovu prezentaciju. Ono što smo radili u međuvremenu je kako se hrvatske organizacije koje se trebaju mobilizirati u vrijeme krize, stvarno nemamo problem to reći, nisu uspjele dobro snaći u podršci, na primjer u podršci odjeći i slično. Mi smo, naš ured je bio tih 2 mjeseca sasvim pretrpan odjećom i ovako su izgledala, opet Branka, ovako su izgledala naši automobili kad smo putovali u Opatovac. Čak su nam, iz MUP-a su nam dolazili i bivši ministar policije je išao u Opatovac sa automobilom punim stvari koje smo mi skupljale. Ono što su nam bili izazovi u Opatovcu, to je bilo nešto na što mi kao savjetnice za dojenje stvarno nismo bile spremne. Mi, iako prolazimo veliku edukaciju o dojenju, mi, a vjerojatno su iskustva takva i čule smo i ranije da su iskustva bila takva i drugdje, mi o ovome nismo, znači o savjetovanju u tim uvjetima nismo znale dovoljno i gubile smo se, znači nismo znale kako u stvari savjetovati o dojenju kad je tamo najčešća riječ koju ste čuli su bile deke, a ne da vam treba čak ni hrana, znači deke su imale veću cijenu nego što je imala hrana, pa čak i hrana za djecu. Mi smo tada mobilizirale naše savjetnice za dojenje da dođu i pružaju podršku. Ta podrška nije bila samo podrška dojenju, ali s vremenom smo razvijale taj naš prijedlog za koji mislimo da je neka dobra praksa koja bi se mogla koristiti i u nekim budućim iskustvima.
Ono što su bili problemi, neke od njih ste i vi spomenuli ranije, neki i Martina, to je taj, znači imali smo jako mali obuhvat u Opatovcu, nama nije, pretpostavljam, dolazilo 10% djece, oni su bili, znači ili su jako brzo prolazili iz autobusa u autobus u vlak, ili su bili u šatorima u kojima je bilo 50-60 ljudi, onda smo mi išli od šatora do šatora i pitale imali beba, na taj način dolazile do djece. Znači, mi nikako zbog tih uvjeta rada u kampu nismo mogli doći do većeg obuhvata djece. Drugi je problem bio, stvarno velik opatovački problem, razdvajanje obitelji. Da ako vi izdvojite mamu i dijete, zbog te krutosti tog sistema tamo se događalo da se onda i razvaja obitelj, što je i za te majke i za cijelu obitelji koje su činile 20 ljudi bila stvarno velika trauma i prioritet je tada bio ne razdvajati obitelji. Taj brzi tranzit je isto tako spomenut, od početka je bio najveći izazov i zato je ova kriza drukčija od ostalih kriza. Znači, ako vi imate sa nekom majkom 10 minuta, ne možete joj pričati o hranjenju na čašicu, ne možete joj pričati o relaktaciji. Nismo vodile evidencije, nismo evaluirale naš rad, nismo imale supervizije. Nama su supervizije bile stvarno tada jako potrebne, jer ono kako, što sam rekla, imale smo jako teška iskustva o kojima i danas teško pričamo. Martina je spomenula jedno iskustvo sa dojenjem, to jest ne dojenjem djeteta, zato jer majka ima RH plus ili minus. Ja sam imala iskustvo gdje je došlo dijete sa majkom, dijete koje je imalo ispod 2 kila, rođeno kao nedonošće. Majka je odbijala dojiti. Nismo znali kako i zašto je pomoći, treba li uopće dalje pomagati oko dojenja ako ne želi dojiti, da bi se kroz vrlo kratak razgovor saznalo, kad je mama rekla da njoj nije dopušteno dojiti, saznalo da ona ne doji dijete, suprug je bio tada uz nju, da ona ne doji dijete zato jer je njen suprug gluh, a u njihovoj obitelji se dojenjem prenosi gluhoća. I onda vi trebate, znači, u tom trenutku znati da to nije situacija koju vi u tih 5 minuta uopće trebate rješavati, ali vas osvijesti, znači, sa kojim sve, sa tim, da ste sasvim nepripremljene na neke kulturološke razlike. Vidjeli smo i majke kako sjede na podu i iz organizacije koja je pripremala nadomjesno mlijeko, znači joj osiguraju bočicu sa mlijekom, ona to mlijeko preljeva, u pola toga mlijeka preljeva u prljavu bocu, a ovo miješa sa mlijekom iz tetrapaka tako da bi imala dvije doze. Vidjeli smo situacije koje nisu imale veze sa dojenjem, ali su nama zbog tih naše nepripremljenosti na različite kulture bile jako teške. Vidjeli smo situacije koje su bile jako teške zato jer smo se mogle saživjeti sa ljudima koji to prolaze. Evo sad smo za ručkom pričale, Renat i ja, o situaciji kad je jednu noć nam došla, u Opatovcu smo imali odvojeno, imali smo posebne kontejnere za mame sa bebama, imali smo šatore za žene bez pratnje i jedna mlada cura od 20 godina je došla i zamolila nas da može ući u kontejner, iako bi trebala biti u šatoru, ali u kontejneru ima grijanje, a sve što ona ima sa sobom je njena diploma koja je sasvim pokisla. I to su, znači, mi smo tada shvatile da nama treba, da ne možemo raditi na takav način ako mi te stvari ne komuniciramo među sobom, ako nam stalno raste ta razina, pa možda i frustracije, zato ne možete nikako djelovati na situacije koje ne ovise uopće o ikom u kampu, znači koje su na razini nekih visokih međunarodnih politika. I ono što nam je nedostajalo, bilo je podrška i razumijevanje ostalih organizacija u kampu, a isto tako i organizacija, to jest institucija koje su bile mjerodavne za brigu o radu kampa, pa je bio problem da, znači da se nije se radio ustupak
oko, lakše bi se napravio ustupak ako majka treba mlijeko, nego ako majka treba mjesto za dojenje. I vrlo često je, ali to nama u rodi nije problem jer smo navikli, roda i dojenje je bilo krivo za mnoge stvari i na tim sastancima koordinacijskim se zbog toga prozivalo. Ono što su bili naši problemi, to je bilo znači isključivo volonterski angažman. Mi smo tamo dolazile vikendom ili smo uzimale godišnji odmor pa bi išle tamo rijeđe preko tjedna. Znači taj naša podrška dojenju nikako nije bila kontinuirana 24-satna sedmodnevna. Drugi je bio problem to što i našim savjetnicama za dojenje imali smo među sobom raspravu o tome. Dojenje nije, kad dođete tamo, kad vam je 5 stupnjeva ili kad je noć i minus, a djeca su mokra i gola i bosa, dojenje nije prva stvar. Prva stvar su obući dijete, prva stvar su obući mamu, dati im neke cipele, dati im jaknu. Ako je mama umorna, a dobila je krevet pola sata u kontejneru, onda vam je prvo nek se mama naspava. Znači, dojenje ni našim savjetnicama nije tada bilo prioritet i trebali smo raditi na tome da postane prioritet. Ovo sam već spomenula, te emocije s kojima smo se nosile i nosimo i edukacija o specifičnoj situaciji, edukacija o tome ko su ti ljudi koji dolaze, zašto oni dolaze, razumijevanje njihove različitosti i na kraju ono, najvažnije poštivanje te njihove različitosti. Kad se otvorio kampus u Slavonskom Brodu, UNICEF nam je dao priliku da ovo sve što smo prepoznali kao problem da realiziramo kroz neki program i mi smo od prosinca krenule sa timom, znači do tada se tim pripremao, zaposlile smo tim savjetnica za dojenje koje su bile educirane za krizne situacije. Ja sam spomenula da roda ima 20 savjetnica koje su prošle edukaciju u trajanju godinu i po dana. Mi smo sada imale 2 tjedna za educirati žene i svjesno smo ušle u to da to nisu žene koje znaju sve o dojenju, nego da su to žene koje ćemo mi educirati o tih pola sata, 2 sata koliko oni imaju na raspolaganju. Znači zaposlili smo tim od 6 savjetnica, zaposlili smo voditeljicu tima, neke od njih su danas i ovdje. Osigurali smo 24-satno dežurstvo i ono što je važno, UNICEF je osigurao podršku prevoditelja i prevoditeljica za tim. Kako sam ranije spomenula da je nama bio problem obući tu djecu, znači sad smo imale savjetnice koje će pružati pomoć u dojenju, ali one će uvijek, jer ono, i mame smo i to je prirodno, uvijek ćemo ići za tim da se djecu obuče. Mi smo preko mjera aktivnog zapošljavanja